Ma koliko da je lep, sunčan i topao, maj je, kako to kažu stariji ljudi, ziričan mesec. Najopasniji su oni dani kada temperatura izgura na 30 stepeni, a nebo vedro bez jednog oblačka. Odjednom, a to se uglavnom dešava popodne, prostruji neka hladnoća i ne prođe mnogo. Iznad Ovčara pojavi se više beo nego siv oblak i začuje se potmula huka. Počne olujni vetar, munje zaparaju nebo i gromovi cepaju pristigle crne oblake koji su toliko tamni da dan pretvore u noć. Čuje se pucnjava protivgradnih raketa, a uvek ih ima malo, i otpočne ledena tuča. Čačansku kotlinu je prvi ovogodišnji nalet gradonosnih oblaka obišao, ali su zato stradali Arilje, Ivanjica i sela Golije i Javora. Ledena lauđa ojadila voćnjake, a naročito malinjake u kojima se gaji najkvalitetnija malina na svetu. Izgradnjam novih stambenih zgrada u Čačku vidno se smanjila. Do pre 2-3 godine placevi po malim uličicama i kućice u kojima niko ne živi bile su meta mnogobrojnih građevinskih preduzimača. Preko noći nicale više nespratnice koje su rugobatno narušavale mir i lepotu niskih, dobro očuvanih kuća sa cvećem i malim baštama starih čačanskih porodica. Posjetili su po nama dva trenutno najznačajnija gradilišta u Čačku. Te zgrade, po mišljenju stručnjaka, ne samo da su najveće, nego se izuzetno i kvalitetno rade. Nekadašnji dom je na u srećnija vremena omiljeno sa stajalište Čačana, imao malu kafanu, veliku baštu, kuglanu, šah, ping-pong salu i veliku za bioskopske i pozorišne predstave. U to vreme nismo imali dom kulture, pa se u njoj održavale sve manifestacije, od književnih večeri, predavanja, stručnih seminara do proslave matura i izbora za mis Čačka. Posle propasti države i vojske, ovu prelepu zgradu vlast ne zaštiti. Ostavi je na milost i nemilost lopovima, beskućnicima i narkomanima. Postala kuća užasa. Pre nekoliko godina grad Čačak je na jedvite jade uspeo da se nagodi sa vojskom, otkupi ovu zgradu u kojoj će posle ove rekonstrukcije biti smeštena jedna od najvrednijih, ali i najugroženijih institucija kulture. Gradska biblioteka Vladislav Petković-Diz. Sa nadgradnjom i novoizgrađenim krilom depoa, a jedan deo je pod zemljom, biblioteka će imati 3100 kvadratnih metara i bit će jedna od najsavremenijih u Srbiji. Direktor Bogdan Trifunović, mlad, obrazovan, smiren čovek, nam priča. Ako radovi, a po rečima izvođača svi su izgled da hoće, budu završeni u predviđenom roku, a to je juli mesec, svečano otvaranje bit će 14. decembra na dan proslave srpskih biblioteka. Međutim, građani imaju mnogo zamerki na izgled zgrade. Četvrtasta strogih linija, upadljivo malih prozora, pogotovo sa dvorišne strane, ljudima deluje bez topline. Jedan napisa kao kazamat. Drugi imaju primedbe na ravan krov. Vele, nije ovo Mediteran, ovo je Balkan. A krov sa crepom je ne samo bolja zaštita, nego i ukras srpske kuće. Na ove primedbe Bogdan Trifunović kaže, uprava biblioteke nema nikakav uticaj na spoljni izgled zgrade. To je stvar arhitekte kome je poveren taj posao, a mi nismo stručni ni nadležni da ocenjujemo njegov rad. Uličica kojom se izlazi sa parkinga robnih kuća nije duža od 40 metara. A pogledajte kakav je kolovoz. Da se naježiš. Ne samo da možete da probušite gume na automobilu, nego noću, a slabo je osvetljena, pešaci koji uglavnom idu ulicom mogu da se nagrde na armaturi koja je polomljena i štrči. Institut za voćarstvo, radnici i naučnici koji rade u njemu, od vajkada uživa veliki ugled u svetu. I pored izuzetnih rezultata na stvaranju novih sorti voćaka i njihovoj zaštiti, dobijali pomoć na kašičicu i bili pastoče i države i Čačka. Na sreću, nešto se izgleda promenilo, a prvi znak te promene je ovo što se radi ovih dana. Pravi se prilaz do zgrade instituta, bit će postavljena nova žičana ograda na delu ulice Kralja Petra I, tako da će jedna od najljepših zgrada u Čačku progledati u pravom smislu te reči. Između ograde i parkinga, na mestu gde su jesenas posečene breze, a to njihovo uklanjanje izazvalo velike proteste, uglavnom badavađija, bit će urađen nov trotoar koje su te breze podigle, razlomile, tako da je bio neupotrebljiv. Između ulice Bate Jankovića i Ratka Stefanovića, građevinska firma Hidrogradnja Promet, koja zbog kvaliteta radova, poštovanja rokova izgradnje i realnih cena, uživa veliki ugled ne samo u Čačku. I uvek ima posla, aprila 2017. počela izgradnju zgrade sa 70 stanova i 30 garaža, ukupno 3600 metara stambenih površina. Sigurno će biti završena kada je i predviđeno, a to je decembar ove godine. Majstori koji rade ovaj objekat pričaju da takvu kvalitetnu, konformnu zgradu do sada nisu zidali. Izolacija je izvanredna, prozori, vrata i rolete na daljinsko upravljanje, hidraulični bešumni liftovi, terase delom od kovanog gvožđa, senzorsko osvetljenje po hodnicima u dvorištu i parking mestima, ulaz i izlaz na oba dve ulice i, što je najvažnije, dosta zelenih površina i obezbeđena privatnost. Vlasnici firme su vrlo korektni prema komšijama susednih kuća i zgrada. Asfaltirali su im i osvetlili ulaz u dvorište iza zgrada u ulici Bate Jankovića i kada završe ove radove napravit će im nov put do bedema. Kod lučne zgrade između radnji i parkinga, u želji da sačuvaju sećanje na nekadašnji stari Čačak, udarena kocka. Majstori nisu znali da je urade i mesec dana nije bila u funkciji. Popravljali je nekoliko puta. I evo kako to ruglo danas izgleda. I nikom ništa. Vi koji vodite ovaj grad, nađite majstore. Ako ih nema, povadite kocku, pospite ovo sokače šoderom, napravite makadamski put, jer Čačak imaju i takve ulice. I verujte da će ovo mesto izgledati mnogo pristojnije. Sorta koja ruši ugled svima nama, vlasti i kulturi, ponovo se probudila i lomi. Na sramotu policije i gradske vlasti ovo se desilo na trgu koji na tom mestu ima bar najmanje 5 kamera za video nadzor. Policijo, pogledajte neki put u njih, jer su postavljeni da vam pomognu da uhvatite idiote koji rade ovo i pokazuju da im niko ništa ne može. Približava se podne, sunce baš pripeklo, kasni doručak od apoteke očigledno prija ovim ozbiljnim ženama. Preko puta radnici parking servisa, uvek vredni, obeležavaju uličnu signalizaciju. I tako u našem gradu prolazi još jedan dan.